Evo, nalazimo se na atletskom stadionu Športskog centra Mladost. To je stadion na kojem sam ja kao atletičar trenirao i za vrijeme svoje sportske karijere bavio sam se skokom u dalj, to je bila moja glavna disciplina, a osim toga trčao sam 100 metara, 200 metara i štafetu 4x100. Pa bio sam jako brz i skočan prije svega. Uvijek je važno biti tjelesno aktivan jer je u zdravom tijelu zdrav duh, to su još stari Grci rekli. A u današnje vrijeme ja bih rekao posebno je važno biti tjelesno aktivan zbog ovih posebnih uvjeta i okolnosti u kojima živimo, gdje već postoje nove studije koje pokazuju da inače mala aktivnost se sada još i više pojavljuje, dakle osobito mladi se sve manje i manje kreću, a za vrijeme pandemije ta pojava je postala još značajnija. Sport je isto kao i tjelovježba generalno važan za zdrav razvoj mladih ljudi, pa samim time školstvo je nezaobilazan dio razvoja mladih ljudi i kao takav sport bi trebao imati jednu od najvažnijih uloga u školi. Naravno, sport izgrađuje osobu i kroz njegovo zdravo tijelo, a i samim time zdrav duh, a rekao bih i taj dio zdravog odgoja kroz sport koji pruža sport sam kao takav. Ja sam kao bivši atletičar naravno sudjelovao, nastupao sam za svoju osnovnu školu, za svoju srednju školu u disciplinama u kojima sam se bavio u atletici i nikada mi to nije bilo teško niti problem, dapače uživao sam biti sa svojim školskim društvom na natjecanju. Moja poruka djeci u školi jest da definitivno ne izostavljaju sport iz svog života, da ga maksimalno koriste jer im taj sport pomaže u razvoju njih kao osoba u cjelini, a u konačnici pomaže im i što je dokazano u akademskoj uspješnosti. Znači, uspjehu u školi sport može pomoći. Naravno da nije. Moj najdraži sport je atletika. Naravno da mogu. Atletika je sport, rekao bih, više disciplina koja pruža bogati repertoar vježbi i sadržaja koje mogu koristiti ljudi različitih dobi i različitih, rekao bih, motoričkih stanja itd.